Da, mi nekako volimo raditi na afirmaciji i promociji srednjoškolaca na području Unsko-sanskog kantona. Oni su vrijedno aktivni tokom čitave godine. Među najaktivnijima su svakako oni iz elektrotehničke i drvoprerađivačke srednje škole u Bihaću. Sa mnom su večeras Ena Rahmanović, predsjednica Vijeća učenika spomenute škole. Dobar večer i dobrodošla. Dobar večer, bolje vas našla. Tu je i Ensar Kajtezović, podpredsjednik Vijeća učenika. Ensare, dobro večer i tebi, dobrodošao. Dobro večer, hvala. Evo, ja sam za sada samo spomenula vaše imena i prezimena. Vi možete malo više na početku reći detalja, odnosno par rečenica i predstaviti nam se kratko. Tako, ja sam Ema Rahmanović, predsjednica Vijeća učenika elektrotehničke srednje škole. Samo je danas tu kolega Ensar. On je putem glasova članova našeg vijeća izabran ove godine za podpredsjednika. Naše vijeće trenutno broji 22 člana. Tu su s nama i koordinatorica Orhana Čaralić i profesorica Irma Ramić. Dobro. Ensare? Ovako, ja sam Ensar Kajtezović, dolazim iz Bosanske Otoke. Učenik sam trećeg razreda elektrotehničke škole. Ove godine sam, kao što je kolegica Ema rekla, izglasan za podpredsjednika vijeća učenika, što je stvarno jedna funkcija koja je zahtjeva mnogo truda i rada i zalaganja. Dobro, šta je potrebno da bi se bilo izabran za podpredsjednika ili evo Ema za predsjednicu? Pa ovako, u biti to je najbitnije da mi u stvari zalažemo se i pokazujemo da želimo raditi, jer ko ne želi raditi, taj sigurno neće dobiti funkcije nikakve. Međutim, ja i Ema smo pokazali ove godine da želimo raditi, pa su nas naši kolegi na vijeću učenika izabrali za predsjednicu i podpredsjednika. Dobro, koliko dugo ste članovi vijeća učenika? Ja sam od prošle godine, odnosno od trećeg razreda. Dobro, dakle sada ste uskoro već svršeni srednjoškolci. Da. Dobro. Evo, pričajte nam malo o svojim aktivnostima. Ja sam nekako na društvenim mrežama vidjela da ste itekako aktivni. Ono što mi je posebno privuklo pažnju, ne samo meni, već i mnogima, kako na području Bihaća, tako i na području Unsko-sanskog kantona, ljudima koji prate aktivnosti srednjoškolaca, jeste otvaranje nove biblioteke. Tako je. Trenutno je u toku projekat Bibventura. To je projekat našeg vijeća učenika koji je bio jedan od pobjednika mreže omladinskih banaka. Potpisali smo ugovor sa Fondacijom Mozaik 18.12.2020. godine u prostorijama Startup studija u Bihaću. Projekat je potpisan u vrijednosti od 1493 km. Radi se znači o reafirmaciji biblioteke i stvaranju kao nekog kutka za vijeće učenika gdje bi mi mogli održavati svoje sastanke i slično. Odlično. To je ovi neki projekti kada je u pitanju bliža budućnosti, sve ono što nas čeka. Ensare, kada, ako bismo se vratili malo unazad, prisjetili se 2020. godine, šta je sve od projekata možete izdvojiti? Pa svi mi znamo u stvari kakva je bila ova 2020. godina. Mnogo stvari se nije moglo odraditi, međutim, ipak naše vijeće učenika je odradilo koliko je moglo. Naprimjer, sad u prošlom mjesecu, decembru, mi smo trebali odraditi akciju Jedan slatkiš, jedno dijete, koja je u stvari akcija mreže vijeća učenika i koja se već duži niz godina provodi. Međutim, mi smo pokušali da dobijemo dozvole da uđemo u trgovačke centre, da prikupljamo novac, da bismo mi u stvari kupili te poklone i usrećili djecu bez roditeljskog staranja. Ali nisu nam dozvolili, pa smo mi došli na ideju da unutar škole pokrenemo akciju koja se zove Vijeće sreću pokreće, gdje smo mi prikupili nekoliko novčanih sredstava s kojima smo odlučili da ćemo u stvari kupiti potrebne namirnice i pomoći porodicama koje nisu u dobroj financijskom stanju. Dobro, da li je to bio jedini projekat? Pa naravno da nije. Jedan od projekata koji bi ja htio izdvojiti, koji smo odradili, jeste medijska nepismenost, koja je također ideja mreže Vijeća učenika. Ona je u stvari pokrenuta još prošle godine, koja zvala se kada ćemo prodisati. Međutim, zbog ove korone i ovog svega nismo mogli to odraditi, pa smo mi napravili tu kampanju Medijska nepismenost, gdje smo mi snimali video koji ima na našim društvenim mrežama, koji se može pogledati. U stvari, šta znači medijska nepismenost i kako pomoći da prevaziđe to. Dobro, šta ste vi u toku svog dosadašnjeg angažmana uspjeli sve promijeniti? Jeste li konkretno promijenili neke stvari u vašoj školi? Pa evo, idemo ka tome da nekako probudimo aktivizam kod naših učenika, ne samo naše škole, nego naravno i grada i kantona. Zato i jesmo tu gdje jesmo trenutno.
Trudimo se nekako otvoriti svima oči i probuditi im svijest o aktivizmu, jer smatram da svi mi mladi smo u stvari ti koji pokreću svijet i koji trebaju ići ka tim promjenama. E sad, koliko je to moguće u ovakvoj situaciji, naravno, to je stvarno teško, ali mi smo dali sve od sebe, a nadamo se da ćemo i u buduće. Ena, koliko su studenti, odnosno školarci u vašoj školi aktivni? Zavisi kako ko. Dosta su podijeljena mišljenja, neki su za to, neki su naravno protiv toga, misle da nema od toga ništa. Međutim, mi nekako pokušavamo ovim izlaganjem svojih projekata da promijenimo nekako to mišljenje kod njih. Dobro, šta vi vidite kao gorući problem? Pa, vjerovatno to što mladi nekako misle da će sve drugi morati riješiti, samo da oni ništa ne rade i da oni ništa ne pokreću, ali eto, mi smo tu da nekako... Vi imate, pored teoretske, dosta praktične nastave. Tako, kakvi su uslovi za izvođenje te vrste nastave? Pa evo, ja sam jedna od članica dualnog obrazovanja, odnosno ove godine smo eto potpisali ugovor sa dvije firme u našem gradu kako bi nekako ta praktična nastava više se probudila kod nas. Ensare? Pa, praktična nastava je dosta ta dualna praktična nastava, znači van škole je dosta smanjena jer zbog ove situacije jednostavno nema dovoljno firmi koji se, eto, konkretno našom strukom bave, tehničari računarstva, dakle programiranje. Jednostavno, nema dovoljno firmi koje su otvorene, koje će reći dođite nam, mi ćemo vam pokazati što vam u školu ne pokazuju. Jednostavno, svi su onako povučeni u sebe i rade tu, ne žele da se zamaraju sa nama mladima. Da, mislim da je to najveći problem malo prije kada sam pitala kada je taj vaš smjer u pitanju, ali šta konkretno uraditi po pitanju toga? Ena, može da se malo više bazirate baš u toj sferi? Pa, pokušavamo evo sad. Počeli smo sa tim nekim projektima kako bi pokazali stvar što naša škola može i što naše učenice mogu. Mi se nadamo iskreno da će se ta situacija promijeniti na bolje, jer što je to bolje za nas, to je isto također bolje i za te firme. Dobro, bliža budućnost kad je u pitanju, pored ovog spomenutog za biblioteku, imali još nekih projekata? Pa naravno, projekat koji svakako planiramo sprovesti u drugom polugodištu jeste mentalno zdravlje za adolescente. Dakle, to će biti radionica u kojoj će učestvovati đaci naše škole. Jer jednostavno, za vrijeme ove pandemije, mentalno zdravlje mnogo đaka, što se da primijeti, je opalo i jednostavno svi su povlače u sebe. Nije to kao što je nekad bilo. I zbog toga smo mi pokrenuli to, znači, radionice te da im pomognemo malo s tim mentalnim zdravljem. Dobro, pružaju li podršku profesori? Naravno, oni su tu uvijek uz nas. Također, ono što bih ja dodala jeste da u toku zimskog raspusta planiramo iskoristiti tu priliku za predstavljanje našeg vijeća učenika. Svaku sedmicu ćemo postavljati pitanja za dva člana vijeća i tako ih predstavljati i školi, naravno, te upoznati ostale sa radom vijeća učenika. Jesu li svi, kažete da imate 22 člana, jesu li svi jednako aktivni, vi ih nekako tjerate ka tome? Da, svi su aktivni. Dobro, oni daju sami neke prijedloge, nešto iznose. Naravno. I može vam se priključiti bilo ko želi? Pa tako je. Naša praksa je do sad bila da imamo po dva učenika, predstavnika iz svakog odjeljenja. Međutim, ove godine se to malo i promijenilo. Naprimjer, iz Ensarovog odjeljenja imamo po pet učenika. To je možda najbolje odjeljenje ono koje priča čitava škola. Jeste. Tako da, eto, trudimo se nekako uključiti svi u naše vijeće. Mislite da ćete uspjeti u tome? Trudimo se. Ensare, vjerujem da ste vi itekako bili uzor mnogima da se priključe vijeću učenika iz svoga razreda. Pa, iskreno, ja sam imao uzore kolegice iz razreda koje su u prvom razredu, dakle, krenule na vijeće učenika, a one su mene zvao me i koordinator koji je bio prošle godine profesor Irneski Skinović, da dođem tu na vijeće da vidim hoće li mi pasati. Pa sam ja jednog kolegu svog iz razreda još uključio na to vijeće jer gledamo da uključimo đake koji su aktivni u školi, koji hoće da rade, jednostavno da bi vijeće radilo, da ne bismo imali problema kao što je nekad bilo da razrednik nasilo izabere par đaka, pošalje. Mislim, nije to nasilo, nego ono, kaže, čisto da se mora pa da se pomada. Čisto da ima neko iz tog razreda.
Međutim, to smo odlučili promijeniti. Sad su stvarno aktivni đaci, svi iznose ideje, naše vijeće je otvoreno. Nema sad predsjednica i potpredsjednik pričaju, ostali slušaju, već jednostavno svi imaju pravo glasa. Nećemo da se baziramo na to neku, ne znam kako da se izrazim. Šta oni kažu na vašim sastancima? Šta ih nekako najviše muči? Pa, šta bi voljeli postići? Vjerovatno trenutno stanje u školstvu i obrazovanju općenito, pogotovo sad u situaciji ove pandemije. Svima je teško, svi su nekako istrpljeni od svega ovoga i čekaju da se to riješi, tako da trenutno je to ono čemu mi razgovaramo najčešće. Dobro, ono što sam zaboravila da pitam, saradnja sa drugim vijećima? Saradnja sa drugim vijećima uvijek je tu, pogotovo sa mrežom Bihaća, a naravno i sa mrežom vijeća Unsko-Sanskog kantona. Sa njima imamo stvarno odličnu komunikaciju i akcija koju je NSAR spomenuo, jedan slatkiš i jedno dijete, je akcija u stvar koja nas svi upovezuje što se tiče naše kantona. Dobro. NSAR? Pa stvarno se trudimo da imamo saradnju s svim vijećima jer jednostavno moramo podržavati jedne druge. A ako nećemo podržavati jedne druge, ko će nas podržavati? Jednostavno, napravljena je ta mreža vijeća učenika gdje su jednostavno svi sjedinjeni i izlažu svoje ideje i budućnost vijeća učenika na našem kantonu. Dobro, evo još za kraj vaši planovi. Planirate dalje, pretpostavljam, upisati fakultet, nastaviti školovanje, neko drugi će naslijediti ta vaša mjesta. Da, da. Sad smo, eto, pošto sam ja maturant ove školske godine, nekako, stvarno mi je žao što će morat napustiti kroz nekoliko mjeseci, međutim, mislim da će on to uspjeti stvarno, zato što, evo, ove školske godine su stvarno toliko svi aktivni i svi se bore nekako da sve pređe na bolje. Zato stvarno smatram da će ostati u dobrim rukama. Ena, da li već znaš šta ćeš studirati? Elektrotehnika i informatika. Otečno. NSRE? Pa ja sam razmišljao mehatroniku da studiram. Dobro. Kako će tebi, dobro, vjerujem da ti neće teško pasti. Ti ćeš već neke od svojih prijatelja animirati da se i dalje uključe u vijeće i da nastave vašim putem. Pa naravno, potruću se ove prve razrede jer dosta znam đaka koji su upisali ove godine elektrotehničku školu. Potruću se da njih uključim u vijeće jer su stvarno aktivni momci i djevojke. I nekako ću se potruditi da ostavim trag jer ja imam još jednu godinu tu i potruditi se da ostavim neki trag za sobom koji će oni pamtiti i jednostavno da i potičem na to da idu dalje i da budu aktivniji. Otočno. Hvala NSRE, Ena, hvala puno što ste izdvojili svoje vrijeme. Ja vam iskreno od srca u ime čitavog kolektiva naše medijske kuće želim puno sreće i uspjeha dalje. Hvala vam. Hvala vama. Bili su to predstavnici Vijeća učenika elektrotehničke i drvoprerađivačke srednje škole u Bihaću. Čuli ste šta oni to sve planiraju negdje pred proljeće, pa možda i prije. Na redu jedna muzička numera, nakon toga vraćamo se u studio.